Dragi učenici, hvaljen Isus i Marija. Pred vama je video lekcija za katolički vjeronauk za učenike drugog razreda srednje škole. Moje ime je Tomislav Šegina i danas ću biti vaš vjeroučitelj. Za praćenje ove video lekcije bit će vam potrebna bilježnica i olovka. Podsjećam vas da u svakom trenutku imate mogućnost zaustaviti ovaj video ukoliko za to bude potrebe. Naslov današnje video lekcije je dobrovoljstvo kao oblik opće ljudskog i kršćanskog služenja. Molim vas da naslov napišete u svoje bilježnice. Nakon današnje video lekcije, vjerujem da ćete moći objasniti biblijsko utemeljenje kršćanskog služenja, navesti primjere kršćanskih svetaca i blaženika čiji su životi bili obilježeni služenjem osobama u potrebi, navesti konkretne primjere različitih načina kršćanskog služenja u suvremenom svijetu. U prošlotjednoj video lekciji obradili ste temu slaviti život u crkvenom zajedništvu i slavljima. Obrađujući spomenutu temu, poznali ste razloge zbog kojih su liturgijska slavlja osobito važna za život kršćanske zajednice. Također ste upoznali konkretne primjere liturgijskih slavlja i crkvenog zajedništva koji su osobito popularni među mladima, poput susreta Hrvatske katoličke mladeži, planinarskih križnih puteva, ljetnih kampova za mlade i sl. Svake godine u liturgiji Velikog četvrtka imamo priliku vidjeti jedan pomalo neobičan obred, obred pranja nogu. Svećenici, biskupi pa čak i sam Sveti Otac po svojim župama i biskupijama toga dana za vrijeme mise izabrano je 12 vjernika peru noge. To čine u spomen na Isusovo pranje nogu svojim apostolima za vrijeme posljednje večere. Molim vas da sada pažljivo poslušate biblijski tekst iz Ivanovog evanđelja koji opisuje taj događaj. Bijaše pred blagdan Pashe. Isus je znao da je došao njegov čas da prijeđe s ovoga svijeta ocu, budući da je ljubio svoje, one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I za večerom je đavo već bio ubacio u srce Judi Šimuna Iškariotskog da ga izda. A Isus je znao da mu je otac sve predao u ruke i da je od Boga izašao, te da k Bogu ide. Pa ustao od večere, odloži haljine, uze uprus i opasa se. Nalije zatim vodu u praonik i počne učenicima prati noge i otirati ih ubrusom kojim je bio opasan. Dođe tako do Šimuna Petra, a on će mu, gospodine, zar ti da meni pereš noge? Odgovori mu Isus, što ja činim ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Reče mu Petar, nećeš mi prati nogu nikada, Isus mu odvrati. Ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Na to će mu Šimun Petar, gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Kaže mu Isus, tko je okupan, ne treba drugo da opere nego noge, i sav je čist. I vi ste čisti, ali ne svi, jer znao je tko će ga izdati. Stoga je i rekao, niste svi čisti. Kada im dakle opra noge, uze svoje haljine, opet sjede i reče im, razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i gospodinom. Pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Zaista, zaista kažem vam, nije sluga veći od gospodara, niti poslanik od onoga koji ga posla. Ako to znate, blago vama budete li tako i činili. U Palestini Isusovog vremena postao je običaj da se gostima prilikom ulaska u kuću operu noge, kako bi se riješili prljavštine i pustinskog pijeska, koji su se nakupljali zbog nošenja sandala, to jest otvorene obuće. Taj posao bio je redovito rezerviran za sluge i sluškinje. Isus kao pravi Bog i čovjek, čineći svojim apostolima ono što su im trebale učiniti sluge, šalje svojim učenicima snažnu poruku. Zadaća Isusovih učenika treba biti služenje drugim ljudima. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinim. Slijedeći ovu Isusovu zapovjed, crkva je od samih početaka u temeljne crkvene djelatnosti, uz rad na stvaranju crkvenog zajedništva, liturgijskom slavljenju i svjedočenju evanđelja, uvrstila i služenje potrebitima.
možemo postaviti pitanje koji je zapravo pravi smisao kršćanskog služenja. Odgovor na ovo pitanje pokušat ćemo dobiti kroz priču Postolar Martin, priču koju je napisao veliki ruski književnik Lav Nikolajević Tolstoj. Za vrijeme jednog intervjua njegova kći posvjedočila je kako je njezin otac ovu priču smatrao jednim od svojih najboljih dijela, te je ustvrdila da ova priča reflektira svjetonazor njezina oca. Molim vas da sada zaustavite ovu video lekciju i da pomoću navedenih poveznica pogledate animirani film nastao na temelju ove priče. Nakon što pogledate animirani film, molim vas da u bilježnici napišete koja bi bila glavna poruka ove priče. Vjerujem da ste u ovoj priči prepoznali trag biblijskog teksta iz Matejevog evanđelja, prispodobe posljednji sud. Molim vas da ponovno zaustavite ovu video lekciju i da u svojim Biblijama ili Novim Zavjetima možete se poslužiti internetskom verzijom Biblije, pronađete ovaj tekst Matej 25. poglavlje 31. do 46. redak i da ga pažljivo pročitate. Nakon što pročitate biblijski tekst, molim vas da u bilježnici napišete koja smo djela pozvani činiti ukoliko želimo biti spašeni. Čitajući ovaj tekst, vjerujem da ste prepoznali ono što crkva naziva tjelesnim djelima milosrđa. Sada pogledajte sliku djela milosrđa i pokušajte na njoj prepoznati što više tih djela. Ovom prispodobom Isus nam poručuje da služeći ljudima u potrebi, služimo njemu osobno. Riječima, zaista kažem vam, što god učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni učiniste, Krist nas potiče da u svakoj osobi u potrebi prepoznamo njegovo lice. Pravi razlog kršćanskog služenja nije samo altruizam i humanizam, već služenje Kristu osobno. Ljubeći bližnje, ljubimo Krista. Jedan od najvećih hrvatskih teologa 20. stoljeća, Tomislav Janko Šagi Bunić, biblijsku kraticu ovog citata dao je ušiti na svoju vestu, kako bi na izvanjski način pokazao važnost ovog kršćanskog nauka. Nešto više o ovom značajnom teologu možete doznati u dokumentarnom filmu Tomislav Janko Šagi Bunić, Dijalog jer drugog puta nema, koji možete pronaći na navedenoj poveznici. Ta milosrdna i djelotvorna ljubav na koju su pozvani kršćani naziva se caritas. Po ovoj latinskoj riječi nazvana je crkvena organizacija koja se bavi humanitarnim radom. Pomoću poveznice bit.ly/caritas.tv kalendar možete pogledati kratki video prilog o povijesti Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Caritas kao crkvena ustanova može biti organizirana na župnoj, biskupijskoj, nacionalnoj i svjetskoj razini. Krovna organizacija za sve lokalne podružnice Caritasa u Republici Hrvatskoj je Hrvatski Caritas. Ova organizacija ne bi mogla obavljati svoju plemenitu zadaću pomaganja onima koji su u potrebi bez mnoštva volontera koji nesebično daruju svoje vrijeme i rad. Molim vas da otvorite poveznicu bit.ly Caritas volontiranje, pročitate članak promocija volontarijata i odgovorite na navedena pitanja. Iako je Caritaska ustanova osnovan tek krajem 19. stoljeća, crkva se od samih početaka bavila organiziranim humanitarnim radom. Mnogi članovi crkve obilježili su svoje vrijeme nesebičnim radom za ljude u potrebi. Mnoge od njih crkva je proglasila blaženicima i svecima. Na slajdu imate tri primjera takvih osoba. Francuskog svećenika Svetog Vinka Paulskog, albansku sveticu Svetu Majku Tereziju i hrvatsku blaženicu Mariju Petković. Odaberite jednu osobu i pogledajte kratki video prilog o njezinom životu. Primjere ovih kršćanskih uzora može nasljedovati svatko nas u svom životu. Današnje vrijeme nudi nam mnoge mogućnosti da osobama u potrebi iskažemo svoju kršćansku ljubav. Na slajdu možete vidjeti 7 različitih karitativnih inicijativa kroz koje vi možete darovati svoje vrijeme i rad drugim ljudima. Odaberite jednu ili više inicijativa, te pomoću navedenih poveznica saznajte nešto više o njima. Jedna od najugroženijih društvenih skupina
koju susrećemo na našim ulicama su beskućnici. Kako bi se društvo upoznalo sa specifičnim problemima ove društvene skupine, na međunarodnoj razini pokrenuta je inicijativa Jedna noć pod zvijezdama. O ovoj zanimljivoj inicijativi možete doznati nešto više na navedenim poveznicama. Kako bi si lakše posvijestili probleme s kojima se suočava ova populacija, možete se poslužiti metodom pisanja biografije nepoznatog čovjeka. Pažljivo proučite fotografiju koja se nalazi na slajdu te osobu na njoj. Zatim pokušajte napisati izmišljenu biografiju osobe s fotografije do trenutka koji fotografija prikazuje. Možete spomenuti djetinjstvo, mladost, kako se ta osoba našla u ovoj situaciji, njezine nade, strahove itd. Poznati njemački Nobelovac Albert Schweitzer poručuje nam: pronađite za sebe sporedno zanimanje, neznatno, možda čak i tajno sporedno zanimanje. Otvorite oči i pogledajte je li nekomu čovjeku ili nekomu humanitarnom djelu potrebno malo vremena, malo sudioništva, malo prisutnosti, malo rada nekog čovjeka. Možda je u pitanju neki usamljeni, ogorčeni, bolesni ili nesretni čovjek kojemu možeš pomoći. Ili možda neka dobrotvorna akcija treba volontere koji će žrtvovati slobodnu večer ili nešto odraditi. Budi spreman i na razočaranja, ali nemoj propustiti tako sporedno zanimanje u kojemu daješ kao čovjek čovjeku. Jedno takvo zanimanje zacijelo postoji za tebe, samo ako to stvarno želiš. O životu ovog zanimljivog čovjeka, koji je napustio svoju fakultetsku karijeru profesora teologije i karijeru slavnog izvođača klasične glazbe, kako bi završio medicinu i otišao u Afriku služiti najsiromašnijim stanovnicima današnje države Gabon, možete saznati u kratkom video prilogu na navedenoj poveznici. Na kraju ove video lekcije želio bih vas potaknuti da nađete barem malo vremena u svom životu za Caritas, to je za djelotvornu kršćansku ljubav prema osobama u potrebi. Nekad je potrebna tek sitnica da osobi u potrebi uljepšamo život. To nam poručuje i priča Važna je ruža. Poslušajmo. Njemački pjesnik Rilke boravio je neko vrijeme u Parizu. Idući na sveučilište svakog je dana u društvu svoje prijateljice Francuskinje, prolazio vrlo prometnom ulicom. Na tom putu, iza jednog ugla, redovito je sjedila neka prosjakinja, koja je od prolaznika tražila milostinju. Sjedila je uvijek na istom mjestu, nepomična kao kip, s ispruženom rukom gledajući u zemlju. Rilke joj nikad ništa nije udjelio, dok je njegova prijateljica znala spustiti koji novčić. Jednoga dana, mlada dama začuđeno upita pjesnika: zašto nikad ništa ne daš onoj sirotici? Trebali bismo udjeliti nešto njezinu srcu, a ne u ruke, odgovorio je pjesnik. Sljedećeg dana Rilke se pojavio s prekrasnom, tek procvalom ružom. Stavio je prosjakinju u ruke i htjede proći. Tada se dogodilo nešto neočekivano. Sirotica je podigla oči, pogledala pjesnika, brzo ustala, uzela njegovu ruku i poljubila je. Otišla je stišćući ružu na grudima. Cijeli tjedan nisu je vidjeli. Osmog dana pojavila se na istom uličnom uglu. Bila je nijema i nepokretna kao i uvijek. Od čega je živjela sve ove dane kad nije ništa dobivala? Upitala je mlada Francuskinja. Od ruže, odgovorio je pjesnik. Sada vas molim da pomoću ponuđene tabele samovrednujete poznavanje sadržaja kojeg smo obradili u ovoj video lekciji. Dragi učenici, zahvaljujem vam se na aktivnom sudjelovanju u ovoj video lekciji. Sve vas srdačno pozdravljam. Mir i dobro.